Danas, evo, samo jedan dan prije prosvjeda kojem je između ostalog cilj još jednom ukazati na zarobljenost svih institucija ove države od strane HDZ-a, evo vidimo policija upala u Ministarstvo kulture. Možemo reći da je to zapravo vrlo simbolično, jer HDZ koja je stranka osuđena za korupciju, njima je to zapravo kriminal, stvar organizacijske kulture. Dakle, to je samo još jedan dokaz. Nakon 30 smijenjenih ministara, nakon svega ovog što gledamo oko Turudića, da je stvarno smjena vlasti u ovoj situaciji, u ovoj državi nužnost, kako bi zadržali pravnu državu, kako bi zadržali slobode koje kao građani imamo. Stoga u ime koalicije stranaka Fokus, IDS, Reformisti i PGS pozivam građane da sutra se odazovu na prosvjedu što većem broju, da se izbore za pravnu i funkcionirajuću pravnu državu i da nas podrže u našim nastojanjima da se za takvu državu izborimo. Također podržavamo inicijativu oporbe, dakle, za raspuštanjem sabora, jer jedini način kako se ova situacija može riješiti je izbori odmah. Dosta je.